I ovom prigodom želim i čestitati autoru. Naime, roman koji ćemo večeras predstaviti, Rat i sjećanje, je roman koji je dobio nagradu Ksaver Šandor Đalski za prošlu godinu kao najbolje prozno djelo u Republici Hrvatskoj, a budući da ste iz Republike Bosne i Hercegovine, vi ste nama kao sad inozemni gost. Čestitam u svoje osobno ime i u ime knjižnice i zaista smo počašćeni da je predstavljanje u našoj knjižnici. Još jednom ću ispričati gospodina Jergovića, vidim da će platiti puno kava, nadam se da će vas počastiti. On naime stiže, pa ću pozdraviti onda goste koji su nam sad na raspolaganju i jako mi je drago da je gospodin Zdravko Zima, spisatelj i književni kritičar, publicist, danas s nama. Zdravko, hvala najviše što ste došli. Možete i njega pozdraviti. Dalje ću mikrofon predati gospodinu Zoranu Grozdanovu, evo nekoliko samo riječi. Gospodin Grozdanov je doktor znanosti iz područja filozofije, ali i teolog i publicist. Također i urednik u izdavačkoj kući Ex Libris, pa mislim da ne trebam ništa drugo dodati, mikrofon je vaš. Hvala vam lijepo na toplom dočeku, lijepim riječima. Kad smo već kod Đalskoga, zanimljivo je to da je ovo prvi Đalski, barem ono što smo mi istraživali, koji je došao u ruke izdavaču koji nije iz Zagreba, da. Koliko sam ja vidio. Tako da nam je to tim draže. Hvala vam što ste došli na predstavljanje knjige Rat i sjećanje Željka Ivankovića. Željko Ivanković, Sarajlija, u Rijeci mu radimo izabrana djela. Ja bih htio malo nešto o tome reći, budući da mislim da ne treba previše predstavljati i autora i sudionika slash e koji će doći. Počeli smo raditi prije nekoliko godina izabrana djela Željka Ivankovića na poticaj jednog čitanja njegove knjige. Vjerovatno po toj knjizi je najpoznatiji 700 dana opsade koja je izašla u Durijeu 95. godine, koja je po mnogima najbolji ratni dnevnik, bosansko-hercegovački ratni dnevnik koji je objavljen. Mene kao tadašnjeg još ne urednika izabranih djela je oduševila činjenica da je netko pisao u ratnome Sarajevu u žiži rata na način koji u bilo kojem obliku isključuje mržnju prema bilo kojoj od zaračenih strana, što čak i oni koji su izvana gledali i znali za taj rat se nisu mogli suzdržati od takvih osjećaja, kamoli neko ko je usred zbivanja. Tako da smo započeli ta izabrana djela sa tom knjigom 700 dana opsade i sa jednim svojevrsnim rječnikom iza koje svojevrsnim rječnikom, odnosno fus notama te knjige, gdje se pojašnjavaju neki za hrvatsku zagrebačku publiku neki događaj i neka imena koja nisu toliko poznata. Knjiga se zove Tko je upalio mrak, također je objavljena nakon rata u Zagrebu i nakon toga smo objavljivali njegove izabrane priče, eseje i također i ovaj roman. Još nas čeka naravno iduće godine poezija. Ono što mene kao urednika i kao predstavnika izdavačke kuće čini posebno ponosnim je upravo nagrada, a i da nije nagrada, bio bi naravno ponosan, ali nagrada Đalski, zato što kad imate knjigu u rukama, rukopis u rukama, za kojeg smatrate da je sjajan i onda dobio još potvrdu žirija jedne vrlo ugledne nagrade, onda vidite da se vaš trud, mada to nije vaš trud, trud je prije svega autora, ali vaša procjena itekako podudara sa nekakvim mišljenjima mnogih drugih ljudi. Drago nam je što ste vi tu, drago nam je što je Željko također tu i hvala također Zdravku Zimi. Ja mu sad predajem mikrofon, neću puno ja pričati, ima puno pametnih ljudi ovdje od mene, tako da će Zdravko započeti i ja se nadam da će u nekom trenutku Miljenko također isto doći pa će vam preuzeti palac. Dobar dan i dobar večer.
razmišljajući što ću reći na ovoj promociji Željka Ivankovića, odnosno njegovog romana Rat i sjećanje, zaputio sam se u svoju biblioteku i počeo sam tražiti njegove knjige, što baš nije lako. Znači se naravno u kućnoj biblioteci gomili knjiga, nikad ih nisam uspio sortirati niti po nekom autorskom principu, niti tematskom, da to ne govorim u ovoj velikoj biblioteci koji sigurno postoje stručnjaci bibliotekari, to bi mogla biti jedna posebna tema. Na koncu sam zabasao, pred regalom sam se zadržao na kojoj su se nalazile knjige posvećene muzici. Tamo sam našao knjigu Pisma ocu. Tu knjigu je napisao Mozart. To su pisma njegova ocu, ali sestri, knezu, supruzi i tako dalje. Zašto spominjem tu knjigu? Iz puno razloga. Prvo, zbog toga što je preveo ovdje nazočni Željko Ivanković. Drugi razlog, kako bi rekao, rat. Njegova knjiga se naravno ponajprije odnosi na rat, a rat je stanje u kojem se, jedno ekstremno stanje u kojem se čovjek pita, postoji li Bog, zar je moguće, ako ateisti najčešće rabe argument, kažu, ne, Bog ne postoji, jer kad bi postao ne bi dopustio ovakva zvjerstva. To je najčešći argument kojim se ateisti služe. Ja sad ovdje, da se ne bismo krivo razumjeli, ne zastupam niti jednu ni drugu poziciju, niti vjeru, niti ateizam, samo konstatiram neke stvari. Zašto to govorim? Jer se meni dogodilo u dva navrata, kad sam slušao Mozarta, slušao sam ga naravno bezbroj puta, ali u dva navrata dogodilo mi se u nekom hipu, u nekom trenutku, da ne kažem u Magnovenju, to je jedna staroslavenska riječ koja je možda ovdje zazorna, učinilo mi se da Bog postoji. Jednom se je to bilo kad sam slušao onaj prekrasni motet Ave Verum Corpus, a drugi put je bilo kad sam u Beču slušao Requiem, koji nota bene spominje i Željko u ovoj knjizi i spominje ta pisma i spominje Lakrimozu i tako dalje. Naravno, i u romanu se njegovom tematizira pitanje Boga. Pripovjedač, odnosno glavni junak Boris se uglavnom izjašnjava kao ateist, premda je u mladosti namjeravao postati svećenik. Treći razlog zbog kojeg sam spomenuo pisma Mozartu, pisma ocu, je naravno otac. Otac je krucijalna tema naša kulturna i mi živimo u nekoj patriarhalnoj civilizaciji koja se možda bliži svom nekom, da ne kažem, otužnom kraju, a taj kraj je najavljen u osnovno još prije 100 godina. Posle Prvog svjetskog rata je Špengler objavio svoju propast Zapada i taj problem oca, koji se naravno razloči od antičkih vremena do Freuda i danas, ako bismo analizirali sudbine nekih umjetnika, mnogih, češće su oni bili u konfliktnom odnosu s ocem nego u nekom dobrom, da ne kažem, normalnom odnosu. Klasičan je primjer, recimo Kafka, koji je imao krajnje traumatski odnos i napisao je pismo ocu koji nikada nije usudio predati. Iskreno je tek posle njegove smrti, onda recimo Krleža, kod Krleže je to više pitanje identiteta oca, on u svojim ogromnim i opsežnim dnevnicima, ekstenzivno piše o majci, o oca uopće ne spominje. Onda recimo poseban je slučaj Daniela Kiša koji nije imao problema s ocem, a imao je najveći problem jer je njegov otac ubijen u Auschwitzu kad je Danilu bilo jedva 5-6 godina. I zapravo je čitava njegova literatura, moglo bi se reći, potraga za ocem, potraga za vlastitim identitetom koja je najjasnije izražena možda u romanu Peščanik. A i naš autor, Željko Ivanković, odnosno pripovjedač i odnosno neki glavni junak Boris također govori u ovoj knjizi o svom ocu, premda je ona u većoj mjeri posvećena majci. I on govori o svom ocu koji je bio suprotnost majci, koji je bio antarktičan tip, poginuo je u rudniku i na jednom mjestu Boris kaže zapravo na koncu, citira Dragojevića, ali u ovom slučaju ne Daniela nego Olivera, i kaže oprosti mi pape. To je klasična situacija koja se događa da sinovi uglavnom shvate svoje očeve onda kad im to što su shvatili zapravo više ne mogu reći. Roman Rat i sjećanje koji je, kao što znate, nagrađen nagradom Ksaver Šandor-Đalski, mislim da je sve sadržano u naslovu. Rat i sjećanje, na izgled jednostavan, gotovo administrativni naslov. Dvije imenice, između njih je veznik, sastavni ili rastavni, kako hoćete. Rat i sjećanje, s tim da se imenica Rat odnosi uglavnom na Sarajevo, a imenica sjećanje se odnosi uglavnom na Vareš. I u tom kontrapunktu, da potrebujem jedan muzički izraz, se događa taj roman zapravo. Iz Sarajeva glavni junak odlazi u Vareš, a uglavnom zapravo u mašti, u imaginaciji, a ne u stvarnosti. Dakle,
Glavni junak je pisac, novinar, urednik u jednoj izdavačkoj kući, živi u Sarajevu, ima ženu, ima kćer koja se zove Tamara. Druga kćer, Lidija, se rađa za vrijeme rata. On piše, okolina mu se uglavnom čudi kako može u ratnim uvjetima pisati. A onda kako roman teče, tako sve više u imaginaciji glavnog junaka javlja se Variš. Variš se u jednom času, njegov rodni grad, postaje mitsko mjesto, postaje tako iz više razloga. I osnovni razlog je možda taj što je glavni junak sad u godinama nekim zrelim, kad tek može shvatiti koliko je važna i formativna uloga zavičara. Dijete naravno ne može shvatiti važnost zavičara, ono ga živi. Odnosno, zavičar moraš izgubiti da bi mogao o njemu pisati, kao što to jednom zgodom konstatirao Günter Grass, koji se rodio u ostalom, kako bi se reklo, u Njemačkoj, a posle Drugog svjetskog rata je taj njegov rodni grad, odnosno Danzig, odnosno Gdansk, postao, pripao je Njemačkoj. Molim? Poljsko. Pardon, naravno, krivo sam rekao, Poljsko. Da, to je roman koji, kad se javlja Variš, u Varešu najviše se govori uglavnom o majci koja je bila bogobojažljiva, koja se utječe u Ospi Međugorskoj i koja je bila, kako kaže autor, imala je talent za crnu sliku svijeta. Za razliku od deca koji je bio suprotan i praktičan tip. U tom romanu zanimljivo je da Ivanković na neki način razbija mit o bosanskoj raji, kako on to kaže, i o njihovoj velikodušnosti ili njihovom merhametluku, kako on to kaže, turskim rječnikom. Doduše, u ratu se razbijaju sve iluzije, pa se vjerojatno razbila i ta o njihovom merhametluku. Kakva je situacija bila sa glavnim junakom, možemo shvatiti ako on imao dva brata i jednu sestru. Jedan brat je završio u armiji BH, drugi brat je završio u Hrvatskoj vojsci, a sestra je završila na Palama, jer je muž bio Srbin koji je radio neke tehničke poslove za njegovu vojsku. A koja je strana glavnog junaka, možda je njegova strana četvrta ili posebna njegova pozicija, da ne kažem intelektualno, on nije mogao pristati ni na jednu stranu. Kad čitate taj roman, imate osjećaj kao da slušate vijesti sa Bliskog istoka ili slušate da se tamo bore neki pešmerge, pa druzi, pa šiti, pa suniti, mislite ko je sve to skupa, kako ćete složiti kockice tog mozaika. I trebao bi vam vjerojatno jedan Zlatko Dizdarević da vam objasniš koji je najbolji, najveći ekspert za pitanja Bliskog istoka u ovom dijelu svijeta, koji bi vam sadio u nekoliko zemalja i koji još u doba Jugoslavije postao dopisnik oslobođenja u Kairu i onda se, kako sam rekao, spremao za taj put za Kairo godinu i pol dana. Otac glavnog junaka za vrijeme Drugog svjetskog rata zazivao je Pavelića, njegov stric je se bio priklonio Brozu i možete misliti kako je bio košmar u glavi tog junaka sa takvom obitelji, sa takvim backgroundom. Boris, to je glavni junak, on kaže da je njegov djed prošao Prvi svjetski rat, otac je prošao Drugi svjetski rat, ja sam sad opet u ratu krajem 90. godina u Sarajevu i to izgleda kao neki fatalizam koji čovjek ne može izbjeći, a ta fatalistička slika svijeta je imanenta islamskoj i istočnjačoj kulturi, premda ne mislim da je Ivanković bio namjerno išao tim nekim putem, ali to je možda više u skladu sa Nietzscheovom tezom o vječnom vraćanju istog, kad Nietzsche kaže živio si ovaj živjet i živjet ćeš ga još bezbroj puta i ponovit će se uvijek ona ista radost, ista patnja, ista muka i po istom redoslijedu živjet ćeš i ti trunčico prašine, kako on u svojoj nihilističkoj pozi kaže vrlo strogo i decidirano. Da. Rat i sjećanje mogli bismo ocijeniti kao, s obzirom na tome da piše o svojoj obitelji, da piše o kćeri, o ženi, o prijateljima, mogli bismo ga ocijeniti kao obiteljski roman, ali ne obiteljski u onom klasičnom smislu u kojem su takve romane pisali, ne znam, Turgenjev, očevi i djeca ili braća Karamazovi, Dostojevskog ili, ne znam, saga o Forsetovima, Wolfsworthija ili Buddenbrookovi ili, ne znam, kad bismo govorili o našoj književnosti, koji su to bili obiteljski romani.
da posljednji Stipančić i Venceslava Novaka ili Krležen ciklus Glemba ili Gramski i Brozni, sve jedno, ili da se sjetim opet Kiša koji je objavio jedan obiteljski ciklus Bašta Petra, Rani Jadi i Peščanik. On je jednim dijelom obiteljski roman, ali isto tako ga možemo nazvati, ima elemente dnevnika, budući da ste, kao što ste i čuli, budući da se i temelji na dnevniku, on je isto tako testament, mislim da tu riječ upotrebljava pisac na jednom mjestu, dakle životni rezime. On je isto tako roman o romanu, jer su mnoga mjesta, roman je krcat autopoetičkim i autorefleksivnim fragmentima. S obzirom da sam spomenuo jedan Rekem, možda da ovom prilikom, s obzirom na temu, spomenem još jedan, to je Rekem, ratni Rekem koji je napisao Benjamin Britten, koji je, mislim, proizveden 1962. godine. Zašto je to zanimljivo? On je pisan u povodu bombardiranja Coventrya, koji su njemački avioni izvršili u noći između 14. i 15. studenoga 1940. na jedan grad koji, recimo, tipa našeg Varaždina, ima onda oko 200.000 stanovnika, sručili su 600 tona zapaljivih bombi i 30 tona eksplozivnih bombi. I Coventry je u povijesti i u kolektivnoj memoriji Engleza ono što je Guernica u memoriji Španjolaca. Britten je napisao taj svoj rekvijem, ali i, osim što je koristio tradicionalni misni kanon, dies irae i tako dalje, on je u taj rekvijem involvirao stihove jednog engleskog relativno nepoznatog pjesnika koji se zove Wilfred Owen, koji je poginuo sa 25 godina u Prvom svjetskom ratu. Imao je tu nesreću, osim toga da je poginuo nekoliko dana prije kraja rata. Zašto je, u čemu je specifičnost tog rekvijema i tog Owenovih stihova? Owen je bio vojnik, ali vojnika s druge strane nije gledao kao neprijatelja. On piše u jednoj svojoj pjesmi koja se pjeva Parlando u tom rekvijemu što Branko Pofuk zna dobro. On pjeva tamo: I'm the enemy you killed, my friend. Ja sam neprijatelj kojeg si ti ubio, moj prijatelju. I po tome je Owen posebna pojava, ne samo u engleskoj književnosti, kao i taj Benjamin Britnov rekvijem, u kojem se ne slavi nacija ni država ni pobjeda, nego se komemorira žrtva. Možda bih još spomenuo jednu knjigu Pere Blaškovića, koju nisam nikad čitao. Govorim o tome na temelju eseja Marka Grčića. Ali Marko Grčić je dobar autoritet da vjerujem u ono što je Marko napisao, a to mi je pod Šapuće sada i Špjeljković. To je knjiga koja je tiskana 1939. godine u Beogradu. Njezin autor je Pera Blašković, Karlovčanin. Kažem, tu knjigu Grčić proglašava najboljom hrvatskom ratnom memoaristikom. Ja ovo proglašavam najboljom hrvatskim ratnim romanom. Dakle, ukratko, o čemu se radi? Pero Blašković je bio oficir Austro-Ugarske vojske ili časnik nakon raspada, nakon kraja Prvog svjetskog rata i raspada Austro-Ugarske, postao je oficir Kraljevine SHS, a 1941. godine je postao domobranski general u Sarajevu. Nije bio baš sklon Paviliću i 1944. se uključio u puč Lorkovića i Vokića protiv Pavlića i završio zatvori i umre od tifusa, to je službena verzija, 1945. To je ono što ja znam o Blaškoviću. A zašto spominjem tu knjigu? Jer knjiga, on piše o moralu austro-ugarskog oficira koji je iz danas, austro-ugarskog vojnika koji je iz današnje perspektive potpuno nezamisliv. Nezamisliv je u onom smislu u kojem je nezamislivo i ono o čemu piše Stefan Zweig u Jučerašnjem svijetu, knjiga koju smo naravno čitali. Zweig je formativne godine proveo negdje krajem 19. stoljeća, početkom 20. On piše, samo da spomenem usput, naravno neću govoriti posebno o toj knjizi, on govori da je politika bila u to doba potpuno marginalna i nevažna. Važna je bila kultura. Sport je bio nevažan. Nešto malo elita se bavila jahanjem, ali to je došlo iz Engleske i tako dalje. Sresti na ulici Gustava Malera, to je bio događaj.
Više se onda guzdao Maleru kao velikom dirigentu, što je on bio, jer vodio belgijske filharmoničare. Onda još nije bio slavan sa svojim simfonijama. Doslovce se tako piše Cvajk. Njegov otac je bio trgovac, bogati trgovac, ugledni trgovac. Ali njegovom ocu nije palo ni na kraj pameti da se posluži nekom malverzacijom koja je čak bila zakonski dopuštena i verificirana. To je starijeg brata koji je preuzeo posao, vođenja te njihove, ne znam kako bi te nazvao, pozrećavali, a oni su rekli Cvajgu, ti si pametan, Stefanu, ti si pametan, čitaš te knjige, daj ti donesi neki doktorat doma, onda je završio, doktorirao filozofiju. Dakle, na tom planu piše i Blašković o vojsci, o austro-ugarskim vojnicima, recimo samo usput spominje situaciju na fronti za vrijeme Prvog svjetskog rata u Rusiji. Za vrijeme Uskrsa nastupa primirje i vojnici se zaraćenih strana se međusobno posjećuju i donose poklone i tako dalje. Dobro, ja sam čitajući ovu knjigu posebno me zanimalo kako Ivanković tretira ove tri sukobljene strane, što bi, da ne kažem, pešmerge i druge i druze u Sarajevu, između srpske i muslimanske i hrvatske strane, čini mi se da su ipak nekako najbolje prošli Hrvati, što nije zamjerka, a sad ako čovjek misli drugčije, neka sam kaže. Rekao sam da je Rat i sjećanje roman o romanu i na mnogim mjestima on, glavni junak Boris piše o tome, govori o tome kako se zapravo, zašto piše i zbog čega piše, o tom objašnjava u dijalogu sa svojim prijateljem i kolegom Markom, veli da nikada nije napisao toliko knjiga kao doba rata. Razgovara o tome sa svojom suprugom Renatom i sa kćerkom Tamarom, koje nemaju baš možda previše razumijevanja, pogotovo supruga koja je puno praktičniji tip. A Renata, Tamara kao znatiželjno dijete ima nekako veću sklonost prema ocu i prema njegovim knjigama i onda ona još govori o svemu tome i na kraju knjige za slučaj da sad ne idemo velike detalje, veli, ako nema teksta, nema ni nas, nema povijesti, nema ničega. I citiram mnoge pisce u knjizi, ponekad knjiga dijelio kao esej, spominjen i Daniela Kiša, i Radomira Konstantinovića, i Borgesa, i Andrića, i Fernanda Pessoa, René Chara, Tolstoja, kaže da piše kao Tolstoj, kad je svijeća, nema struje, u Sarajevu piše pod svjetlom svijeća, ali hvala Bogu, ne moramo gledati televiziju, gubiti vrijeme i tako dalje. Ono što je također možda specifikom romana je odnos glavnog junaka prema ljubavi. On zastupa, rekao bih, nekakav bračni liberalizam i kaže zapravo čak na jednom mjestu, smatra da je unatoč tim svojim izletima da je odličan, da je dobar otac i dobar suprug. Na jednom mjestu kaže gotovo možda u šali, možda u zbilji, da bi bilo dobro da svaki muškarac ima ljubavnicu, osim naravno ako nije homoseksualac, i da svaka žena ima ljubavnike da bi svijet bio zadovoljniji i sretniji. Dobro, da vam previše ne govorim više, evo tu još i Miljenko koji će vam govoriti tom romanu. Što još reći na kraju? Mislim da je kvantiteta sinkronizirana s kvalitetom romana, što je osim toga i verificirano nagradom i vrlo afirmativnim kritikama. Ivanković često u romanu spominje Andrića, pa ću se ja nekako na kraju isto poslužiti Andrićem. U svom glasovitom razgovoru s Gojom Andrić umjetnika naziva sumnjivim licem i putnikom s lažnim pasošom. I Željko Ivanković je također jedan tako sumnjivo lice i putnik s lažnim pasošem, zbog čega nadam se da vam to ne moram objašnjavati. Hvala vam lijepo. Pero Blašković je bio potpukovnik austro-ugarske vojske i zapovjednik druge bosansko-hercegovačke regimente koja je najprije ratovala u Galiciji, a nakon toga na Soči i na zapadnom frontu, i bio je jedan od oficira austro-ugarske vojske sa najdužim ratnim stažom. Njegova knjiga koju Zima na neviđeno spominje je doista remek djelo. Objavljeno u sam izdatu u Beogradu 1939. U vrijeme kada je
Pero Blašković bio predsjednik Hrvatskog kluba u Beogradu i predstavnik industrije cementa Kraljevine Jugoslavije u Beogradu. Bio je situiran čovjek, to bi se danas reklo poduzetnik, čovjek za kojeg se činilo da se oslobodio svih iluzija, budući da je nakon vojničke, kratkotrajne vojničke karijere u Kraljevinskoj Jugoslavenskoj vojsci shvatio da od toga nema ništa, da to nije njegova vojska. Međutim, kada je došla 1941. godina, napravio je svoju životnu grešku. Umjesto da ostane u Beogradu i radi kao poduzetnik, umjesto da se pritaji, umjesto da učini bilo šta, učinio je ono najgore. Priključio se Pavelićevim razbojnicima, toj vojsci koju se danas heroizira i o kojoj se danas u Zagrebu pričaju, to jest od Zagreba do Jasenovca pričaju bajke. Međutim, za razliku od ostalih, istog trenutka je postao svjestan šta je učinio. Jedno kratko vrijeme u Sarajevu je bio domobranski zapovjednik. Istog trenutka je došao u sukob sa Artukovićem i sa vojnim zapovjedništvom. I onda ga je, kako je to običaj u nekim kasnijim vojskama, bio smijenilo sa položaja i postavilo, zamislite, za glavnog inspektora Hrvatske vojske. I onda je kraće vrijeme bio glavni inspektor Hrvatske vojske, kao i moj dobri poznanik, bivši hrvatski general Tihomir Blaškić. Nakon toga je umirovljen i onda je uhićen oko puča Vokić Lorković, iako u njemu zapravo i nije sudjelovao, ali je uhićen zato što je imao predug jezik. Završio je u ustaškom zatvoru, tu je dočekao i svibanj, živ je dočekao svibanj 1945. i neposredno pred ulazak partizana u Zagreb umro je od tifusa. I on je doista, osim što je napisao jednu od hrvatskih književnih remek dijela, jedna od najzanimljivijih hrvatskih i najtragičnijih hrvatskih figura 20. stoljeća. General hrvatskih oružanih snaga, pukovnik Jugoslavenske kraljevinske vojske i potpukovnik Austro-Ugarske vojske, Pero Blašković, čovjek iz Karlovca, koji u svojoj knjizi s oduševljenjem piše o vojnim vještinama i o hrabrosti Bosanaca od sve tri vjere, kojeg je zima gotovo pa nekim proviđenjem spomenuo. Dakle, ovo je kraj prethodnog bloka. A sad se ispričavam najprije Željku Ivankoviću, a onda i svima vama što sam zakasnio. Naime, ovaj događaj je, što se mene tiče, trebao biti sutra. Ja svo vrijeme mislim da je ovaj događaj sutra. I jutros kada mi je Zoran Grozdanov slao mail u kojem me pitao o tehnikalijama kad će ko govoriti ili ne govoriti, ja sam mislio, Bože, šta li mu je, on inače nije takav, zašto je tako nervozan, zašto me pita o nečem što će se događati sutra. I zapravo sam sad dojurio sa svog sela kao bez glave, da ne bi ispalo kao da sam kao da sam odustao od govorenja, a pravim se da se dogodilo nešto drugo. Dakle, rat i sjećanje Željka Ivankovića. Kada sam jutros razmjenjivao mailove sa Grozdanovim, zamolio sam ga da zima govori prvi. Dakle, zima sutra govori prvi. Pri tome sam imao jedan razlog i jednu podlu primisao zašto bi zima trebala govoriti prvi. Zato što ovaj roman ima neke tri linije, tri sloja, od kojih su meni dva jako bliska, a jedan mi je
na jedan vrlo specifičan način tuž. A činilo mi se da bi taj sloj zimi mogao biti jako blizak i svojstven. A sad vi pogađajte koji je od ta tri sloja meni tuđa zimi svojstven. Dakle, ta tri sloja su sloj rata, sloj identitetsko-zavičajne priče koja je vezana za Vareš, iako se roman zbiva u Sarajevu. I treći sloj je ljubavnički sloj romana. Dakle, jedan od ova tri meni nije naročito blizak i svojstven, a ovoj dvojici autoru i njegovom kritičaru jeste. Kad kažem da meni nije blizak i svojstven, ne mislim samo na Ivankovićev roman, nego mislim općenito na knjige koje ja pišem i na neki način čak i knjige o kojima ja govorim i koje ja hvalim. I onda sam računao da će zima taj dio priče obraditi. Ne znam je li ga obradio jer sam ja prekasno došao. Ali u svakom slučaju, Brati sjećanje počinje jednom vrlo zanimljivom i s jedne strane filmskom, a s druge strane pomalo kunderijanskom scenom, jednom jako lijepom i sjajno napisanom scenom, punom onog osjećaja kojeg Kundera naziva litost. Uopće ne znam šta to znači, niti znam kako bi se to na našem jeziku reklo. Dakle, roman počinje naravno prvim danom rata. A prvi dan rata glavnog junaka ili posljednja noć mira glavnog junaka zatiče u krevetu sa ljubavnicom. I on praktično iskače iz tog svog ljubavničkog kreveta, vraća se kući ženi i kćeri, koje ga naravno dočekuju prilično uneređeno jer je li počeo rat. One su u jednom mirnodopskom, tako bi se rekao, stanju i raspoloženju, jer imaju u rukama šalice, kako pisac piše, sa kavom i sa čajem. Što je jedna, za taj trenutak neobično tačna slika. I zato ju spominjem. To je, dakle, zaista tako. I u životno-ratnom smislu, i u životno-književnom smislu. I tu zapravo počinje malo čudo ovoga Ivankovićevog romana, koji je u svakom slučaju njegova najbolja prozna knjiga i slažem se sa zimom, vjerojatno najbolja ili najvažnija ratna knjiga našega jezika ili naših jezika, ako je to, ako vam se to čini politički korektnije. E sad, šta je u toj knjizi tako dobro i tako omamljujuće? Pa upravo to što je to zapravo knjiga koja se s jedne strane zbiva u ratu, ali u kojoj rat gotovo da je sporedna tema ili gotovo da je sudbinska okolnost, a ne nešto oko čega bi se sve vrtilo i na šta bi se sve fiksiralo. Način na koji je tu rat ispričan je takav kao da on rat priča samo ljudima koji su taj rat i doživjeli,
ili kao da ga priča na takav način da ga zapravo nije niti briga šta će o tom ratnom sloju njegovog romana iko drugi misli. To je jako važna stvar, jer naše ratne knjige, naši ratni romani su kao, valjda i općenito, ratni romani proistekli iz svih ratova, pomalo knjige sa predumišljajem, pomalo priče sa predumišljajem, je jako važno impresionirati čitatelja senzacijom rata i gdje je jako važno za sebe kao pisca ili za sebe kao predstavnika određene skupine izvuč neku auru ratnih pravednika ili mučenika. U ovoj knjizi nema ni riječi od mučeništva. I to je zapravo možda u njoj i najneobičnije. Ovo je prva sarajevska potpuno nemučenička knjiga. Knjiga koja kao da je napisana, opet spominjem tog pisca, iz raspoloženja i iz emocije nekoga kundere, i to ne ovog gorkog i hiperintelektualnog francuskog kundere, nego onog prethodnog češkog i čehoslovačkog kundere. A opet s druge strane, on kad pripovijeda tu sarajevsku ratnu priču, kad pomalo razvrstava strane u tom unutrašnjem ratu, on se bavi nekim vrlo pomnim raščlanjivanjima. On se tim ratom bavi na neki vrlo dubinski i opet s druge strane sasvim ivankovićevski način. Recimo, njemu je jako stalo danas, nas koji se sjećamo i koji to znamo, podsjeti na nešto što ja uporno želim zaboraviti već 25 godina, a to je jedna stvarna situacija koja i u knjizi i književnosti zapravo savršeno funkcionira, a to je vrijeme prvih dana i mjeseci rata i vrijeme takozvanih angažiranih intelektualaca i situacije u kojoj se posebno na televiziji Hayat, a i na tadašnjoj državnoj televiziji trebalo ljudima ili htjelo ljudima govoriti o onome što se događa i onima koji nas gađaju i jednostavno stvoriti neki narativ, to je danas moderna riječ, ta riječ nije postojala, iz kojeg će svijet moći podnijeti ono što im se događa. A pri tome se izložiti tome da ti kad izađeš na pred tu kameru i na taj ekran, ti ne izlaziš samo onima unutra, nego te gledaju i oni koji pucaju. To nije sasvim jednostavna stvar, jer neki od tih koji pucaju, recimo, znaju i gdje stanuješ. Mislim, zapravo ne neki, nego mnogi. I onda se događa to do čega je Željku u ovom romanu i dalje stalo, što u romanu kao jedan mikrodetalj odlično funkcionira, a što je u stvarnosti zapravo bilo dosta neugodno, te stoga ja to i nastavim zaboraviti, a to je da se odjednom pojavila neka hiperaktivnost nekih takozvanih hrvatskih intelektualaca u Sarajevu. Pa je počelo ispadat da kogod je intelektualac u Sarajevu, jebem ti ono Hrvat, pa otkud toliko Hrvata u Sarajevu i toliko intelektualaca među Hrvatima u Sarajevu. A radilo se o jednoj jednostavnoj stvari, da pripadnici jednog drugog našeg konstitutivnog naroda su u to vrijeme ipak malo čekali šta će se dogoditi, a šta će biti ako jednostavno četnici uđu u Sarajevo, i mislim, nije baš ugodno.
E, dakle, ti prvi mjeseci su bili takozvani hrvatski mjeseci na ekranima sarajevskih televizija. Onda se tu srećom umješao Mate Boban, pa je malo promijenio stvari, pa su se malo promijenili i rasporedni stvari, ali o tome ova knjiga govori opet na jedan posve drugi način, na jedan opet vrlo ivankovićevski način i to je možda onaj dio priče koji je meni najdraži, koji je nekako i najtužniji i najneispričaniji, a to je taj takozvani vareški sloj priče. Naime, kako je pad Vareša ili iz perspektive sarajevskih susjeda oslobođenje Vareša izgledalo iz perspektive glavnog junaka ove knjige Varešaka koji je očito Hrvat. I kako je to izgledalo iz perspektive Varešaka Hrvata kojih je u Sarajevu u to vrijeme bilo zapravo ne baš tako malo. I koji je to u stvari nevjerovatan osjećaj i koja je to zapravo velika prozna, velika književna tema. E tu je temu Ivanković zapravo savršeno, kako bi se to uličnim jezikom reklo, savršeno odradio, savršeno ispričao. I na toj temi zapravo mi dolazimo do naslova ove knjige. Jer ono što će svakome ko ovu knjigu bude počeo čitati, a ja doista zdušno preporučujem onima koji je nisu čitali, neće ih ničim ugroziti, neće vam biti loše ako ovo budete čitali, neće vas rat opteretiti, neće vam se dogoditi nikakva loša stvar u životu. Dakle, ono sa čim ćete se najprije suočiti, to je da se sadržaj ove knjige i priča ove knjige na vrlo čudan način odnosi s ovim naslovom. Rat i sjećanje. To je jedan teški, grosmanovski naslov Vasilija Grosmana, koji dugo se meni činio, dugo u knjigu, prilično nesretnio. Sve dok se nije došlo zapravo do trenutka kada Vareš u određenom smislu nestaje, kada Vareš postaje nešto drugo, kada Vareš na neki način postaje sjećanje. E to je naslov ove knjige, to je taj rat i to je to sjećanje. I da vas dalje ne gnjavim, samo još nekoliko stvari. U ovoj knjizi se na vrlo uspio način i zanimljiv način i u našim prilikama netipičan način tretira taj odnos dokumentarnosti i fikcije, a onda i stvarnih osoba i takozvanih fikcionalnih osoba. U ovoj ljubavnoj priči pretpostavljam da je ipak riječ o fikcionalnim osobama, osim toga znamo ih uglavnom samo po imenima. Međutim, u ovim drugim slojevima priče se na vrlo neobičan način iskaču i smjenjuju se likovi romana sa pojedinim likovima iz stvarnosti. Ti likovi iz stvarnosti nisu samo takozvani slučajni prolaznici, pa se ne znam ono pojavi, ne znam, tragični ili pomalo tragikomični heroj civilni sarajevskog rata, pjesnik i pisac Vladimir Srebrov, pa se odnekud pojavi, ne znam, pjesnik Ilija Ladin, pa na jednom mjestu se čak i ja pojavim, ali kao neko koji je upravo otišao,
iz tadašnjeg hotela Beograd, to je 2. svibanj 92. godine, nego se neke stvarne osobe znaju pojaviti u opsežnijim ulogama, u stvarnim ulogama. Tako recimo, jedna krasna sarajevska prevoditeljica sa francuskog, Ksenija Crvenković, zapremi pa, skoro cijelo jedno poglavlje ovoga romana pod vlastitim imenom i prezimenom u nekoj dosta važnoj vareškoj epizodi. Eto sad da ne, se ovo ne bi pretvorilo u neko moje ludilo, ovdje bi završio i još jednom bi onima koji nisu čitali preporučio ovu knjigu, a sa njom bi preporučio i slučajno, gotovo slučajno spomenute memoare Pere Blaškovića, koje sa ovom knjigom imaju više srodnosti nego što bi to Zima mogao i pretpostaviti, iako... Ja sam spomenuo, oprosti, jer sam pretpostavljao, ja sam rekao da nisam čitao... A ti nisi čitao knjigu? Ne, nisam čitao knjigu, ali sam čitao Marka Grčića i to mi je bio argument zašto sam to citirao. To sam spomenuo, ali dobro, u redu. Nisam čitao, naravno, to sam spomenuo. Ali mislim, super je da se spomenuo. Mislim, imao sam pouzdan i da... Inače, knjiga, nakon što se 39. pojavila u tom nekom čudnom obliku, kao sam izdat koje izdanje ja imam i ponosim se time, pojavila se i u drugom izdanju u Jajcu prije nekih 7-8 godina u izdanju nekoga čudnog zavičajnog kluba i može je se naći ponegdje po Bosni i zapravo bi bilo lijepo da neko pametan objavi neko pravo izdanje te knjige Pere Blaškovića. Eto, toliko o Peri Blaškoviću i Željku Ivankoviću. Hvala vam. Kaže urednik da se sad od mene očekuje da nešto kažem. Naravno, prije svega ja zahvaljujem Zdravku i Miljenku zato što su pročitali knjigu i zato što su pred svima nama rekli ono što misle o njoj. Zahvaljujem svima vama koji ste ovdje došli. Znam da je jedan dio vas knjigu i pročitao. Možda, budući da su spomenuta tri sloja ove knjige u nekakvom čitanju, u raznim čitanjima su identificirani različiti slojevi ili različiti segmenti knjige. Evo da ja kao neko ko neće objašnjavati svoju knjigu, ne pada mi na pamet, ali želim ukazati samo na jedan segment, a taj segment je sjećanje. Jer često se u svojoj knjizi, ja ne znam da li je to uvijek vidljivo, igram ili neka mjesta ironiziram, pa sam i pišući ovu knjigu nimalo slučajno spomenuo Tolstoja, jer smo u Sarajevu na početku rata svi živjeli kao Tolstoj uz svijeću, ako smo imali svijeću, ili uz malo ulja i uljanicu. Tako smo radili, čitali, pisali, kartali se, provodili duge zimske večeri. Ja sam ovaj roman pisao kao jednu vrstu samoidentifikacije, jednu vrstu testamenta za one koji će možda doći i pitati se kako je to bilo. Recimo za moju djecu, recimo za moga brata koji sad živi u Kanadi, recimo za i tako dalje. Dakle, priča je htjela biti posve privatna,
i htjela je biti posve objektivna. Koliko je uspjela u jednom i u drugome, na vama je da to odčitate ili odčitavate, a siguran sam, barem prema onim glasovima koji do mene dopiru, da sličnih iskustava o ratu u Bosni i Hercegovini, vjerujem i u drugim ratovima, jer je evo Zima spomenuo Siriju, druze, pešmerge i ostale, dakle, rat se posvuda gorko igra ljudskim sudbinama, neki od tih ljudi možda nisu uspjeli zapisati i gore i veće tragedije od onih koje smo mi živjeli. Hvala vam.